Nedavno je objavljeno kako se Osječki advent vraća u tvrđu, renoviranu tvrđu. Idem vidjet šta se događa, a pogledajte kako je bilo prošle godine kada su Osječki parkovi poslužili za advent. Godine prvi se u grad vratio Ferisov kotačić koji se prošle godine gradio danima, evo ovaj puta napreduje prilično brzo. Vidit ćemo kad će biti gotov, možda čak i za dan dva, ko zna. Sve to pomalo i rano, jer evo recimo naš Ginko još se nije otprostio od svog lišća. Idem ja negdje gdje je tiše snimiti ovaj audio. Ovih dana naći tišinu u tvrđi graniči s ludilom. Relativan mir našao sam ovdje pored stadiona kraj Drave. Relativna je tišina, može se napokon nešto i reći. Dakle, s marketinške strane nije loše odmah postaviti panoramski kotač, jer tada će ljudi čuti i mnogi će se željeti voziti kotačićem. Ali sa marketinške strane imamo poveznicu i nogomet ovdje. Znači, svjetsko nogometno prvenstvo počinje za par tjedana, završava 18.12. i automatski je s marketinške strane konkurencija Adventu. Konkurencija Adventu su i reklame i oglasi za euro koji stiže na godinu. Dakle, sve je ove godine neka konkurencija marketinška. Vidjet ćemo ko će najviše pogurat šta. Vjerujem da će nogomet ovdje biti primarno zastupljena grana gledanosti i posjećenosti. Dakle, kafići je običaj i na trgu ovdje utvrđi navodno jedna bina, tribina. Možda ćemo na njoj gledat kao i prije utakmice Hrvatske za, ne znam, četvrtfinale, polufinale i finale i pobjedu čak. Vidit ćemo šta će tu biti. Jeste li spremni za reklame, jeste li spremni za čokoladice u obliku djeda, božićnjaka itd. Ja još uvijek nisam. Iako je jesen, malo je tmurna, stalno je magla, ali da ova godina ipak još malo potraje, pa šta bilo da bilo. To je to u ovom videu, vidimo se u sljedećem videu.